Znamo što je HDZ i kakav je HDZ. Plenković nije stavio niti jednu jedinu sposobnu osobu za ministra ili na bilo koje drugo mjesto. Oni uvijek funkcioniraju po principu žetončića. Samo gore, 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 gore. Glup, gluplji, najgluplji, pa tako prema niže da niko ne može. To je princip logike kako Plenković vlada. Samo to je dovoljno da ih maknemo da više ne postoje.